Draga djeco, pozdravljam vas na satu hrvatskoga jezika. Danas će vam za rad trebati pribor za pisanje, znači olovka, gumica, vaša bilježnica i pernica. Nadam se da ste spremni. Krenimo. Danas ćemo naučiti što su to pridjevi. Za početak sam vam pripremila kratku pjesmicu. Poslušajte. Pjesme se zove Bajke. Bajke su priče jako čudne, zanimljive, maštovite, strašne. Svakome djetetu na ovome svijetu bajke su priče jako važne. Vještičin napitak i kraljičina kruna dio su bajke svake. Patuljkova pjesma i prinčev konj nasmiju djevojčice i dječake. Nadam se da vam se pjesma svidjela. O čemu ona govori? Pjesma govori o bajkama. Dragi moji trećaši, vi ste već iskusni školarci i sigurno znate što su to bajke. Ispisateljica u ovoj pjesmi kaže da su bajke priče, a mi znamo da su bajke posebne zato jer se u njima često pojavljuju neobični likovi. Patuljci, vile, vještice, vilenjaci, ogri, trolovi i mnogi drugi. Pogledajmo prvu kiticu i uočimo kakve su bajke. Koje riječi spisateljica upotrebljava da bi nam dočarala kakve su bajke? To su riječi čudne, zanimljive, maštovite, strašne. U zadnjem stihu prve kitice ona kaže da su bajke važne. Imenica bajka je bolje opisana uz pomoć ovih riječi. Čudne, zanimljive, maštovite, strašne, važne. One odgovaraju na pitanje kakvo je što, kakve su bajke. Promotrimo drugu kiticu. Izdvojimo iz nje neke imenice. Izdvojila sam imenice napitak, kruna, pjesma i konj. Promotrimo sada riječi koje se nalaze uz svaku od ovih imenica. Uz imenicu napitak nalazi se riječ vještičin. Na koje pitanje ta riječ odgovara? Odgovara na pitanje čiji je napitak? Vještičin. Čija je kruna? Kraljičina. Čija je pjesma? Patuljkova. Čiji je konj? Prinčev. Upravo te riječi koje dodajemo imenicama, kako bismo ih bolje opisali, zovu se pridjevi. Naučimo. Riječi koje dodajemo imenicama da bismo ih bolje opisali zovu se pridjevi. Neki pridjevi nam kazuju kakvo je što ili kakav je tko, a neki kazuju i čije je što. Sjećate li se bajke o princezi koja je izgubila cipelicu? Promotrimo ove primjere. Kako se zvala bajka? Bajka se zvala kao i princeza, Pepeljuga. Hajdemo imenicu cipelica bolje opisati. Dodajmo joj pridjeve. Kakva je bila cipelica? Cipelica je bila staklena. Čija je bila cipelica? Cipelica je bila Pepeljugina. Dio radnje te bajke odvija se u dvorcu. Kakav je, djeco, bio dvorac u ovoj bajki? Velik. Čiji je bio dvorac? Kraljev. Osim Pepeljuge, u ovoj se bajci pojavljuje i princ koji ima konja. Opišimo konja. Kakav je taj konj? Ja bih rekla da je konj razigran. Čiji je konj? Prinčev. Često se u bajkama pojavljuju i vještice.
Mi znamo da svaka vještica ima štapić. Imenica štapić nam je zadatak za odrediti joj pridjeve. Kakav je štapić? Čarobni. Čiji je štapić? Vještićin. Riječi: staklena, pepeljugina, velik, kraljev, razigran, prinčev, čarobni, vještićin su pridjevi. Oni su nam opisali imenice uz koje se nalaze. Pa zaključimo još jednom. Pridjev se uvijek slaže s imenicom i nju opisuje. Pročitajmo rečenice. Pronađimo u njima imenicu. Koja se riječ nalazi uz imenicu i opisuje ju? To su pridjevi. Pridjeve trebamo pronaći u ovim rečenicama i označiti ih. Prva rečenica je: Marko ima zeleni romobil. U ovoj rečenici imamo dvije imenice. Prva imenica je Marko, a druga je romobil. Uz imenicu Marko nema ni jedne riječi koja ju opisuje. Ali uz imenicu romobil stoji riječ zeleni. Na koje pitanje odgovara ova riječ? Tako je, odgovara na pitanje kakav je romobil. Romobil je zeleni. To je pridjev. Označimo je. Sljedeća rečenica glasi: Baka peče ukusne kolače. Pronađimo imenicu. Jedna imenica je baka, a druga imenica je kolače. Uz koju imenicu se nalazi riječ koja je opisuje? Uz imenicu kolače. To je riječ ukusne. Odgovara na pitanje kakvi su kolači. Ukusni. Riječ ukusne je pridjev. Označimo je. Sljedeća rečenica, pronađimo imenicu. Šarena maca spava i prede. Imenica je riječ maca. Pridjev u ovoj rečenici je šarena. Odgovara na pitanje kakva je maca. Sljedeća rečenica. Tamni oblaci donijeli su hladnu kišu. U ovoj rečenici imamo dvije imenice. Jedna je oblaci, a druga je kišu. Riječ tamni opisuje imenicu oblaci, pa je to pridjev. Riječ hladnu opisuje imenicu kišu, pa je to pridjev. Označili smo ih. I još jedna rečenica. Na drvenom stolu je razbijena čaša. Jeste li pronašli pridjeve? Tako je. Riječ drvenom opisuje imenicu stolu. Riječ razbijena opisuje imenicu čaša. To su pridjevi. Djeco, pogledajmo ove rečenice. Pročitajmo ih ovako kako su napisane. U šumi živi Lija. Ona često stazom trči do sela. Tamo se krije iza ograde i promatra piliće. I ovako napisane rečenice su dobre, no dodamo li imenicama pridjeve, tekst će biti bogatiji i ljepši. Dodajmo ovim imenicama ponuđene pridjeve. Dopunimo rečenice. Pazimo na smisao rečenice. U kakvoj šumi živi kakva Lija? U gustoj šumi živi mudra Lija. Ona često stazom trči do sela. Koji pridjev bi odgovarao imenici stazom? Tako je, pridjev prašnjavom. A kakvo je selo? Malo. Ona često prašnjavom stazom trči do malog sela. Tamo se krije iza visoke ograde i promatra žute piliće. Odlično. Bravo, djeco. Ovo ste odlično napravili. Sljedeći zadatak je od imenice oblikovati pridjev.
Pogledajmo primjer. Imenica je more, a pridjev je morski. Što može, djeco, biti morsko? Morski može biti pas ili morski može biti val. Naša imenica je škola, pa po primjeru na more morski ovdje možemo napisati školski. Školski može biti vrt. Pjesak. Pješčana. Tako je, pješčana može biti obala. Može biti i pješčani, sprud. Imenica ruka. Moj prijedlog je ručni. Može biti ručni sat, a može biti ručna torba. Još tri imenice su pred vama. Razmislite kako ćete od imenice oblikovati pridjev. Moji prijedlozi su junačka, na primjer, borba. Od imenice kiša preoblikovala bih kišni, na primjer, dan. I ono što nam je svima jako drago, od imenice zima preoblikovati pridjev u zimski, na primjer, praznici. Pred nama je još jedan zadatak. Napisati pridjeve suprotna značenja. Ovo zaista nije teško. Nešto je slano, a suprotna riječ od slano je slatko. Dopunimo pridjeve suprotna značenja. Crna, bijela, spora, brza, novi, stari. Bravo, djeco, ovo ste odlično. Pred kraj bismo trebali označene riječi u rečenici zamijeniti pridjevom. Rečenica glasi: jeli smo juhu od bake. Ova rečenica nije ispravno napisana. Nismo jeli juhu od bake. Jeli smo bakinu juhu. Možete po uzoru na prvi primjer preoblikovati označene riječi u pridjev. Tomislav ima šiljilo od plastike. To nije jezično ispravno. Ispravno je Tomislav ima plastično šiljilo. Petra je posudila romobil od prijatelja. Ispravno glasi: Petra je posudila prijateljev romobil. Ponovimo što smo danas naučili. Danas smo učili o pridjevima. Naučili smo da riječi koje dodajemo imenicama, da bismo ih bolje opisali, zovu se pridjevi. Naučili smo da nam neki pridjevi kazuju kakvo je što ili kakav je tko. Pa se prisjetite naše pjesme o bajkama. Bajke su bile kakve? Zanimljive, čudne i maštovite. Neki pridjevi nam kazuju čije je što. Pa je cipelica bila pepeljugina, cipelica može biti princezina i cipelica može biti, djeco, i moja, i tvoja, i svačija. Za kraj, procijenite svoje znanje crtanjem i bojanjem. Pripremite boje, zelenu, žutu i crvenu. Pročitat ću vam ishode, a vi nakon svake moje rečenice nacrtajte jedan od ponuđenih simbola. Čitam. Razlikujem pridjeve od drugih riječi. Dodajem imenici odgovarajući pridjev i pazim na smisao rečenice. Prepoznajem pridjeve u rečenicama. Preoblikujem imenicu u pridjev. Djeco, nadam se da su svi vaši simboli zelene boje i da vam pridjevi nisu bili jako teški. Za domaću zadaću se prisjetite svoje najdraže bajke. Izdvojite iz nje barem dva lika i opišite ih. Pri pisanju rečenica koristite pridjeve. Pozdravljam vas do sljedećeg puta. Doviđenja!